U cijeloj povijesti znanosti nitko, doslovno nitko, nije vidio kako se jegulje razmnožavaju. A kad su znanstvenici otkrili što se s njihovim tijelom događa neposredno prije te tajanstvene putovanje, shvatili su zašto to možda nikad nećemo vidjeti. Pozdrav svima, ja sam Jako Petrović i ovo je Divlji svijet. Danas ćemo zajedno zaroniti u priču koja je toliko nevjerojatna, toliko apsurdna i toliko prokleto frustrirajuća za cjelokupnu modernu znanost. Da ćete možda pomisliti kako si sve ovo izmišljam. Ne izmišljam. Svaka riječ koju ćete danas čuti istinita je. I upravo zato je toliko fascinantna jer ovo je priča o životinji koju poznajete, koju ste možda jeli, koja pliva u rijekama tek nekoliko kilometara od vašeg doma. A ipak o njoj ne znamo ono najosnovnije što se o bilo kojem živom biću može znati. Kako nastaje, kako dolazi na svijet, kako se razmnožava. Ovo je priča o europskoj riječnoj jegulji i o najvećoj neriješenoj zagonetki cijele biologije. Počnimo s onim što je na cijeloj stvari najparadoksalnije. Riječna jegulja, latinski anguilla anguilla, jedna je od najrasprostranjenijih slatkovodnih riba u Europi. U Hrvatskoj je naćete u Dunavu, u Savi, u Dravi, u jezerima, u akumulacijama, u potocima, a osobito je vezana uz deltu Neretve, gdje je stoljećima dio lokalne kuhinje i identiteta tog kraja. Ribar je lov od vajkada. Na tržnicama se prodaje stoljećima. U pojedinim europskim zemljama smatra se pravim delicijem. Dimljena jegulja u Danskoj, Nizozemskoj ili Sjevernoj Njemačkoj nešto je poput onoga što je za nas brudet od jegulje u Neretvi ili jegulja na žaru na dalmatinskoj obali. To je riba koju ljudi poznaju tisućama godina. Riba koju jedu, uzgajaju, lovu i prerađuju. A ipak kad biste pitali bilo kojeg biologa na svijetu kako se točno jegulje razmnožavaju, dobili biste odgovor koji će vas zasigurno iznenaditi. Ne znamo. Jednostavno ne znamo. Nitko to nikad nije vidio. Nitko nikad nije uhvatio ženku s oplođenom ikrom. Nitko nikad nije snimio parenje jegulja. Nitko nikad nije u otvorenom oceanu pronašao svježe izlegle ličinke na mjestu za koje bi se sa sigurnošću moglo reći. Baš ovdje, baš sada se to događa. U doba kad genom možemo sekvencionirati za nekoliko sati. U doba kad imamo satelite sposobne pratiti kretanje pojedinačnih kitova diljem cijelog Tihog oceana. U doba kad smo sletjeli na Mars i fotografirali crnu rupu, ne znamo odgovoriti na pitanje koje su si postavljali još stari Grci. Kako se rađa jegulja? A sada zamislite koliko je to moralo biti frustrirajuće ljudima koji su živjeli prije 2000 godina. Nisu imali mikroskope, nisu imali podmornice, nisu imali ni osnovnu predodžbu o tome kako uopće funkcionira razmnožavanje riba. Jedino što su imali bile su oči iznatiželja. I upravo tu na scenu stupa Aristotel. Da, baš taj Aristotel, jedan od najvećih mislilaca antike. Čovjek koji je postavio temelje logike, filozofije, političke znanosti, a koji se uz sve to intenzivno zanimao za prirodoslovlje. Aristotel je primijetio ono što je primijetio svaki ribar u Grčkoj. Jegulje su jednostavno postojale. Bile su u rijekama, u jezerima, u obalnim lagunama, ali nitko nikad nije vidio jegulju s vidljivim spolnim organima. Nitko nikad nije vidio ikru jegulje. Nitko nikad nije vidio ikru jegulje. Nitko nikad nije promatrao parenje jegulja. Kod svake druge ribe bilo je jasno. Ženka, ikra, mužjak, mlijeć. Gotovo. Ali jegulja? Ništa. Apsolutno ništa. I tako je Aristotel smislio teoriju koja danas zvuči smiješno, ali je u kontekstu njegova doba imala smisla. Napisao je da se jegulje rađaju spontano iz mulja, iz riječnog taloga, iz raspadanja organske tvari na dnu. Jednostavno se materializiraju iz ničega. Nastaju samo od sebe, bez roditelja, bez parenja, bez ikre. Spontano stvaranje. I znate li što je na tome najbizarnije? Punih 2000 godina nitko nije smislio ništa bolje. 2000 godina. Generacije za generacijama prirodoslovaca, ribara, filozofa, a poslije i biologa pokušavali su otkriti odakle jegulje dolaze, a rezultati su bili recimo kreativni. Plinije Stariji, rimski autor enciklopedijskog dijela o prirodi, tvrdio je da se jegulje razmnožavaju trljanjem o kamenje te da iz komadića kože koji se pritom odlome nastaju nove jegulje. Drugi su vjerovali da nastaju od konjskih dlaka koje padnu u vodu. Treća je teorija govorila da se legu iz rose. Neki su srednjovjekovni učenjaci smatrali da su jegulje zapravo crvi koji su se nekako preobrazili. Postojala je čak i teorija da se jegulje rađaju iz škrga drugih riba, da su neka vrsta parazita koji se odvoje od domaćina i počnu živjeti vlastitim životom. Sve te teorije danas zvuče apsurdno, ali pokušajte na to pogledati iz perspektive ljudi koji su ih formulirali. Pred sobom su imali zagonetku na koju nije postojao razuman odgovor. Učinili su ono što ljudskim uvijek čini kad naiđe na neobjašnjivo. Smislili su priču koja je barem
donekle imala smisla u okviru onoga što su znali. I kako god na to gledali, nijedan od njih nije imao ni jedan jedini empirijski trag koji bi vodio prema pravom odgovoru. Jer taj je odgovor bio toliko nevjerojatan, toliko geografski udaljen i toliko biološki lud, da jednostavno nisu mogli na njega doći. Ali o tome za trenutak. Prebacimo se sada nekoliko stoljeća unaprijed. Piše se 1876 godina. Na Bečkom sveučilištu sjedi 19-godišnji student medicin. Bistar je ambiciozan, a njegov profesor zoologije Karl Klaus upravo ga je poslao na istraživačku postaju u Trstu na Jadranskoj obali. Njegov je zadatak jednostavan, barem na papiru. Pronaći spolne organe jegulje, dokazati da su jegulje ili mužjaci ili ženke, pronaći testise ili jajnike, bilo što bi konačno opovrnulo drevnu teoriju o spontanom stvaranju i potvrdilo da se jegulje razmnožavaju poput svake druge ribe. Taj se student zvao Sigmund Freud. Da, baš taj Sigmund Freud, utemeljitelj psihoanalize, čovjek koji je kasnije promijenio naš pogled na ljudski snove i podsvijest. No 1876. Bio je samo mladi student koji je stajao nad stolom za disekciju i sečirao jegulje, i to mnogo njih. Tijekom nekoliko mjeseci sečirao je preko 400 jegulja. 400? Zamislite tu frustraciju. Dan za danom, jegulja za jegulju. Skalpel za skalpelom tražio je bilo što bi izgledalo kao spolna žlijezda, bilo što bi podsjećalo na jajnik ili testis, i nije pronašao ništa. Baš ništa. Napisao je o tome kratak znanstveni rad u kojem je manje više priznao svoj poraz. Neke strukture koje je promatrao mogle su biti začeći spolnih organa, ali sa sigurnošću to nije mogao tvrditi. Freud je kasnije cijelo to iskustvo opisao kao jedno od najfrustrirajućih u svom životu. I prilično je zanimljivo nagađati je li baš tih nekoliko mjeseci provedenih u zaludnom traganju za nečim skrivenim, nečim što se odbijalo pokazati, na neki način pridonijelo njegovu kasnijem zanimanju za ono što leži ispod površine ljudske psihe. No to je već samo moje nagađanje. Freud nije bio prvi koji je propao, a sigurno nije bio ni posljednji. Prije njega isto je pokušao talijanski prirodoslovac Carlo Mondini, koji je 1777 opisao strukturu za koju je tvrdio da je jajnik jegulje. Bio je u pravu, ali njegovo otkriće nije donijelo odgovor na ključno pitanje. Gdje se parenje zapravo odvija? Poljski zoolog Simon Sirski 1874 identificirao je ono što se pokazalo kao testisi jegulje. Dakle, spolni organi su postojali, jegulje su doista bile ili mužjaci ili ženke. No, organi su bili toliko sitni, toliko nerazvijeni i toliko čudno smješteni da se činilo kao da se potpuno razviju tek u nekom kasnijem trenutku života jegulje, kao da čekaju neki signal. Neki okidač koji im govori, sad je vrijeme, a taj je okidač očito dolazio jako kasno. Toliko kasno da ga nitko u slatkoj vodi nikad nije uhvatio. Jer, kako se kasnije pokazalo, do toga je dolazilo na mjestu do kojeg nijedan čovjek jednostavno nije mogao samo tako zaviriti. Sada ćemo preskočiti na prijelaz iz 19 u 20 stoljeće. Na scenu stupa čovjek koji je zagonetki jegulinjeg razmnožavanja posvetio više vremena nego itko prije ili poslije njega. Zvao se Johannes Schmidt i bio je danski oceograf i biolog. Schmidt se za jegulje počeo zanimati početkom 20. stoljeća, a njegova polazna točka bilo je fascinantno otkriće koje su prije njega napravili drugi znanstvenici. U oceanu su naime pronađeni čudni sitni prozirni organizmi koji su izgledali poput minijaturnih vrbovih listova. Bili su plosnati, prozirni, mjerili su tek nekoliko centimetara i dugo nitko nije znao što je to zapravo. Nazivali su ih leptocefalima. Tek je kasnije netko utvrdio da su ta prozirna stvorenja zapravo ličinke, a i to ličinke jegulja. To je bio šok. Nitko nije mogao zamisliti da se iz te prozirne, plosnate, gotovo nevidljive stvari jednog dana razvije teška, mišićava, zmijolika jegulja. No upravo je tako bilo. Schmidt je shvatio da ključ cijele zagonetke leži u pitanju gdje se te ličinke nalaze. Ako uspije kartirati raspored ličinki u oceanu i pronaći mjesto gdje su najmanje, dakle najmlađe, pronaći mjesto gdje se jegulje razmnožavaju. Zvuči logično, zvuči jednostavno, ali provedba je bila sve samo nejednostavna. Schmidt je organizirao ekspedicije diljem cijelog Atlantika. Slao je brodove koji su sustavno prikupljali uzorke planktona u različitim područjima oceana. Svaki put kad bi pronašao ličinke, zabilježio bi njihovu veličinu i položaj, a zatim krenuo dalje. Godina za godinom, ekspedicija za ekspedicijom. Cijeli je proces trajao gotovo 30 godina. 30 godina života posvećenih jednom jedinom pitanju. Kamo jegulje putuju kako bi se razmnožile? A odgovor do kojeg je na kraju došao bio je zapanjujući. Svi tragovi, svi uzorci, sve linije na karti vodili su na jedno jedino mjesto na cijelom planetu.
na mjesto koje je samo po sebi jedan od najčudnijih kutaka svjetskog oceana, Sargaško more. Schmidt je utvrdio da su, što bliže Sargaškom moru, ličinke bile manje. Najmanji primjerci koje je pronašao mjerili su tek nekoliko milimetara, a uhvaćeni su upravo u području Sargaškog mora. To je značilo da se jegulje moraju razmnožavati baš tamo. Sve europske jegulje, svaka pojedinačna, bilo da žive u Hrvatskoj rijeci, u Irskom jezeru, Španjolskoj laguni ili u Skandinavskom fjordu, na kraju napuste slatku vodu i krenu na putovanje dugo tisućama kilometara preko cijelog Atlantskog oceana kako bi stigle do Sargaškog mora i tamo, u tamnoj dubini, učinile ono što nikad prije u životu nisu učinile. Razmnožile se. Ali što je zapravo Sargaško more i zašto je toliko neobično? Ovdje priča postaje još bizarnija. Sargaško more jedino je more na svijetu koje nema kopnenu obalu. Nije omeđeno nikakvom obalom, nijednim kontinentom, nijednim otokom. Definirano je isključivo oceanskim strujama. Leži usred sjevernog Atlantika, otprilike između Bermuda i Azorskih otoka, a okružuju ga 4 velike morske struje koje oko njega stvaraju golemi vrtlog. Zaljevska struja na zapadu, sjeverno-atlantska struja na sjeveru, Kanarska struja na istoku i sjeverna ekvatorijalna struja na jugu. Te struje kruže u smjeru kazaljke na satu, a unutar tog kruga nalazi se područje relativno mirne, tople i duboke vode. Sargaško more dobilo je ime po plutajućim algama roda Sargassum koje prekrivaju njegovu površinu u golemim prostirkama. Kristofor Kolumbo opisao ga je kao more puno trave, od koje se njegova posada bojala jer su strahovali da će se u njoj zaglaviti. Ispod površine Sargaško je more duboko, vrlo duboko. Na pojedinim mjestima dubina prelazi 7000 metara, to je tiha, mračna, neistražena ponornica. I baš u tu ponornicu kreću jegulje iz cijele Europe, na mjesto gdje ih nemamo šanse pratiti. U dubinu do koje ne dopiru naše kamere, naše sonde, naše podmornice. Kao da je priroda odabrala najnepristupačnije mjesto na cijelom planetu i rekla: ovdje će se to dogoditi, a vi to nećete gledati. No vratimo se na trenutak natrag samoj jegulji, jer ono što se s njezinim tijelom događa prije nego što krene na to ludo putovanje, samo je po sebi potpuno fascinantno i istovremeno zastrašujuće. Jegulja veći dio svog života provodi u slatkoj vodi. To može biti 5 godina, može biti 10, ponekad čak 15 ili 20. Zabilježeni su slučajevi jegulja koje su u zatočeništvu živjele preko 50 godina. Jedna poznata jegulja iz Švedske navodno je živjela 155 godina. Iako se taj broj ponekad dovodi u pitanje. Cijelo to vrijeme jegulja je u takozvanoj žutoj fazi. Ima žučkastu ili maslinasto-zelenu boju. Normalno se hrani, raste, živi svoj miran život na dnu rijeka i jezera. Lovi noću, danju se skriva u mulju pod kamenjem u šupljinama. Noćni je predator koji se hrani sitnim ribama, rakovima, kukcima, crvima i svime što nađe. A onda jednog dana, obično u jesen, nešto se promijeni. Neki unutarnji signal, čiju točnu prirodu još uvijek u potpunosti ne razumijemo, pokreće kaskadu preobrazbi koje su toliko dramatične da se jegulja doslovno pretvori u drugu životinju. Taj proces nazivamo srebrenjem i to je jedna od najradikalnijih metamorfoza u cijelom svijetu riba. Prvo se mijenja boja. Žučkasta boja prelazi u srebrnu i crnu. Trbuh posvijetli, leđa potamne. Nastaje kontrastna obojenost tipična za ribe koje žive u otvorenom oceanu. Takozvano kontrasjenčenje koje služi kao kamuflaža. Kad predator gleda odozgo, tamna leđa stapaju se s tamnom dubinom. Kad gleda odozdo, svijetli trbuh stapa se s osvjetljenom površinom. No to je tek početak. Oči se dramatično povećavaju. Povećaju se čak do dvostruke izvorne veličine. Pigmenti u mrežnici se preraspoređuju kako bi oči bolje vidjele u dubokoj plavoj oceanskoj svjetlosti, umjesto u zamućenoj riječnoj vodi. Jegulja se doslovno prebacuje na drugu vrstu vida. Peraje se povećaju i mijenjaju oblik kako bi bile učinkovitije za plivanje na velike udaljenosti. Koža zadeblja, a ispod nje se nakuplja sloj masti koji će služiti kao jedini izvor energije za cijelo putovanje. A onda dolazi najzastrašujuća promjena od svih. Probavni sustav počinje se raspadati. Ne smanjivati, ne usporavati rad, raspadati se. Jednjak, želudac, krijeva, sve se postupno otapa. Jegulja potpuno i nepovratno gubi sposobnost uzimanja hrane. Od trenutka kad napusti slatku vodu, više nikad neće jesti. Ne može, nema čime. Njezino se tijelo pretvorilo u jednosmjernu biološku raketu. Sva energija koja će joj trebati za putovanje dugo 6000 km preko cijelog Atlantika pohranjena je u masti i mišićima. Ništa više. Nema plana za spašavanje, nema mogućnosti nadopune zaliha. To je put bez povratka, doslovno, jer čak i kad bi se jegulja nakon razmnožavanja htjela vratiti,
Nema energije za to, nema probavni sustav, nema ništa. Razmnožavanje je posljednja stvar koju će učiniti u životu, a zatim umire. Zamislite to na trenutak. Životinja koja je 15-20 godina provela miran život na dnu Hrvatske rijeke, jednog se jesenskog dana odlučuje da je vrijeme. Njezino tijelo prolazi kroz radikalnu preobrazbu koja ju priprema za putovanje s kojeg se neće vratiti. Napušta rijeku u kojoj je provela cijeli život. Kroz potoke, potočiće i rijeke stiže do mora, a zatim kreće na putovanje preko cijelog Atlantskog oceana, 6000 km bez hrane, bez odmora, bez mogućnosti zaustavljanja, jer joj se tijelo usput otapa. Svaki metar puta troši zalihe koje se ne mogu nadopuniti. To je utrka sa smrću, a cilj je stići na mjesto na kojem nitko nikad nije bio, prije nego što ponestane goriva. A kako se uopće snalaze u navigaciji? To je još jedno pitanje na koje nemamo u navigaciji. Na koje nemamo potpun odgovor. Postoji nekoliko teorija. Jegulje vjerojatno koriste zemljino magnetsko polje, slično selicama pticama. U glavi imaju kristale magnetita koji im služe kao biološki kompas. Možda reagiraju na oceanske struje i temperaturu vode. Možda se orijentiraju prema mirisnim tragovima. Možda koriste kombinaciju svih tih mehanizama, ali točan navigacijski sustav jegulje nitko dosad nije razotkrio. Znamo samo da funkcionira, jer milijuni jegulja svake godine kreću na taj put i nekako, iako plivaju u dubini od 100 metara ispod površine, nekako pronalaze put do Sargaškog mora. Tu ću se na trenutak zaustaviti nešto što meni osnovno u cijeloj toj priči djeluje najfascinantnije. Mi živimo u vremenu kad rado vjerujemo da znamo sve. Ili barem da smo sposobni sve otkriti. Imamo tehnologije o kojima ljudi prije nekoliko stoljeća nisu mogli ni sanjati. Sposobni smo pratiti GPS položaj bilo koje označene životinje na planetu. Imamo podvodne kamere, dronove, satelite, genetske analize, a ipak postoji životinja koja živi u našoj neposrednoj blizini, a o njoj ne znamo ono najosnovnije. To me podsjeća koliko zapravo malo razumijemo svijet u kojem živimo. I iskreno, to me pomalo umiruje. U doba kad se čini da je sve kartirano, istraženo i objašnjeno, lijepo je znati da postoje zagonetke koje nam priroda jednostavno odbija otkriti. No vratimo se priči. Ako pratite divlji svijet redovito, znate da se uvijek trudimo ići u dubinu. A ako ste tu novi, upravo je ovo vrsta sadržaja koju ovdje radimo. Priče o prirodi koje vas natjeraju da se zaustavite i razmislite. Zato, ako vam se ovo sviđa, učinite mi jednu malu stvar. Kliknite na pretplatu, uključite zvonce. To vas košta samo par sekundi, a meni pomaže da nastavim raditi ove videe za vas. A sada natrag jeguljama. Dakle, imamo životinju koja napušta slatku vodu, pretvara se u srebrnu biološku raketu, prepliva 6000 km bez hrane i stiže u Sargaško more. Što se događa dalje? I tu dolazi najveća frustracija cijele priče. Ne znamo. Jednostavno ne znamo. Nitko to nikad nije vidio. Nitko to nikad nije snimio. Nitko nikad nije promatrao parenje jegulja u prirodnim uvjetima. Znamo da se mora događati jer ličinke postoje. Znamo otprilike gdje se to događa, zahvaljujući radu Johannesa Schmidta. No sam čin, sam trenutak kad se mužjak i ženka susretnu negdje u tamnoj dubini Sargaškog mora i daju život novoj generaciji, taj trenutak ostaje jedna od posljednjih velikih zagonetki biologije. I to ne zato što se ljudi nisu trudili, naprotiv, trudili su se očajnički. Pogledajmo kako je moderna tehnologija gare. Pogledajmo i kako ju je priroda svaki put pobjedila. Jedan od najlogičnijih pristupa bio je pričvrstiti na jegulju satelitski predajnik. Danas rutinski pratimo migracije morskih pasa, kitova, tuljana, morskih kornjača, pa čak i albatrosa pomoću predajnika koji redovito šalju GPS koordinate putem satelita. Zašto onda ne i jegulje? Problem je u tome što je jegulja, u usporedbi s kitom, mala riba. Predajnici moraju biti dovoljno mali da ne ograničavaju kretanje životinje, a istodobno dovoljno snažni da izdrže kretanje životinje, a istodobno dovoljno snažni da izdrže mjesec rada. Osim toga, jegulje plivaju duboko, vrlo duboko. Tijekom dana spuštaju se na dubine od 700 do 1000 met, gdje je mrak, hladno i ogroman tlak. Noću se penju bliže površini, možda na 300 do 400 met. Ta takozvana vertikalna migracija predstavlja dodatnu ogromnu komplikaciju za bilo koji sustav praćenja. Unatoč tome, nekoliko istraživačkih EMPO to je pokušalo. Godine 2017 znanstvenici s nekoliko europskih institucija objavili su rezultate projekta u kojem je uspjelo pratiti jegulje na njihovom putu. No svaki je predajnik otpao ili prestao raditi prije nego što je jegulja stigla u Sargaško more. Baš svaki. Svaki put dogodilo bi se nešto što je prekinulo praćenje. Ponekad bi predajnik otpao zbog fizičkog naprezanja, ponekad bi otkazao zbog tlaka u dubini,
Ponekad bi jegulju pojeo predator i predajnik bi završio u želucu morskog psa, a ponekad bi signal jednostavno prestao, a nitko ne zna zašto. Bilo je to poput čitanja detektivske priče koju vam netko istrgne iz ruku 2 stranice prije rasapleta. Uvijek, svaki put. Kao da se priroda šalila s našom tehnologijom. Kao da je rekla, vidite, možete pratiti kitove, morske pse, čak i male morske ptice preko cijelog oceana. Ali ovu vam životinju neću dati. Ovo je moja tajna. No znanstvenici se ne predaju tako lako. Kad nije uspjelo izravno praćenje jegulja, pokušali su drugi pristup. Pokušali su natjerati jegulje da se razmnožavaju u zatočeništvu. Ako ne možemo promatrati parenje u oceanu, učinit ćemo to u laboratoriju. Zvuči razumno, zar ne? No i tu su naišli na ogromne probleme. Jegulje se u zatočeništvu spontano nikad ne razmnožavaju. Njihova tijela ne sazrijevaju do reproduktivne faze bez okidača koji, čini se, dolazi iz samog oceanskog okoliša. Znanstvenici su stoga počeli eksperimentirati s hormonalnim injekcijama. Ženkama su davali hormon koji su trebali umjetno potaknuti sazrijevanje ikre, a mužjacima hormon koji potiču proizvodnju sperme. I nakon godina pokušaja doista su uspjeli natjerati neke ženke na proizvodnju ikre, a neke mužjake na proizvodnju sperme. Uspjeli su čak postići umjetnu oplodnju, a u nekim se slučajevima iz oplođene ikre izlegla ličinka. No tu je to uvijek stalo. Ličinke su preživjele samo nekoliko dana. Nikad ih nije uspjelo othraniti do stadija u kojem bi se pretvorile u prozirne stakleno jegulje, a kamoli u odrasle jedinke. Nitko nije uspio u laboratoriju replicirati ono što se u prirodi događa automatski, jer su uvjeti koji su ličinkama jegulje potrebni toliko specifični, toliko ovisni o preciznoj kombinaciji temperature, tlaka, saliniteta, strujanja, hrane i tko zna čega još, da ih jednostavno ne znamo oponašati. Kao da biste htjeli u jednoj sobi simulirati cijeli Atlantski ocean. Možete se truditi koliko god hoćete, ali nikad neće biti isto. Japanskim je znanstvenicima kod srodne vrste japanske jegulje uspjelo postići nešto veće uspjehe. Godine 2010 tim s Japanskog instituta za istraživanje ribarstva objavio je da je uspio zatvoriti cjeloživotni ciklus japanske jegulje u zatočeništvu. To znači da su uspjeli umjetno oploditi ikru, othraniti ličinke, pretvoriti ih u staklene jegulje i othraniti ih do odrasle dobi. No cijeli je proces bio iznimno zahtjevan, izrazito skup, a smrtnost ličinki golema. Nije bilo ništa što bi se moglo ponoviti u industrijskim razmjerima, a kamoli nešto što bi odgovaralo prirodnom procesu. A za europsku jegulju, našu jegulju, to dosad nije uspjelo ni na taj način. A sada k idućem, fascinantnom poglavlju ove priče. Samom životnom ciklusu, koji je toliko složen i toliko nevjerojatan da biste, kad bi ga netko izmislio za roman, rekli da pretjeruje. Prođimo ga korak po korak. Negdje u tamnoj dubini Sargaškog mora, vjerojatno na dubini od nekoliko stotina metara, jegulje se na neki način koji nitko nikad nije vidio razmnožavaju. Iz oplođene ikre izleže se ličinke, leptocefali, oni prozirni, plosnati, lisnati organizmi o kojima sam ranije govorio. Te se ličinke prepuštaju oceanskim strujama. Zaljevska struja i sjevernoatlantska struja polako ih prenose preko cijelog Atlantika prema Europi. A to putovanje traje nevjerojatnih 1 do 3 godine. 1 do 3 godine, tijekom kojih se sitna prozirna ličinka prepušta struji preko 1000 km oceana. Kad se ličinke približe europskom šelfu, prolaze kroz još jednu preobrazbu. Od plosnatih prozirnih listova pretvaraju se u valjkaste i dalje prozirne organizme koje nazivamo staklenim jeguljama. Staklena jegulja jedno je od najljepših stvorenja koje možete zamisliti. Duga je tek nekoliko centimetara i potpuno je prozirna. Kroz njezino tijelo vidi se na drugu stranu, vidi joj se kralježnica, vide joj se unutarnji organi. To je poput živog komada stakla koji pliva. Staklene jegulje ulaze u ušća rijeka, riječne delte, obalne lagune i počinju se penčakle, obalne lagune i počinju se penjati uzvodno prema slatkovodnom okolišu. I tu prolaze kroz još jednu preobrazbu. Dobivaju pigmentaciju, potamne i postaju takozvane žute jegulje, odrasle jednke koje će živjeti na dnu rijeka sljedećih 5 do 20 godina, ponekad i dulje. A onda se jednog dana cijeli ciklus ponavlja. Srebrenje, preobrazba, put natrag u Sargaško more, smrt. Jeste li svjesni što to znači? Svaka jegulja koju je ikad uhvatio ribar u Hrvatskoj rođena je u Sargaškom moru. Baš svaka. Ne postoje populacije jegulja koje se razmnožavaju u Europi. Ne postoje obitelji jegulja koje bi cijeli život živjeli u jednoj rijeci. Svaka jegulja, uhvatili je vi u Dravi, u Savi, u Dunavu, u Temzi, u Seni, bilo gdje u Europi, došla je s jednog jedinog mjesta na suprotnoj strani Atlantika i ako preživi dovoljno dugo vratit će se tamo. To je njezina sudbina.
To je njezin biološki program. A sada sljedeće pitanje koje znanstvenicima ne da mira. Jesu li europska jegulja i američka jegulja dvije različite vrste ili je zapravo riječ o jednoj te istoj vrsti? Američka jegulja Anguilla rostrata živi na suprotnoj strani Atlantika i čini se razmnožava se također u Sargaškom moru, samo u nešto drugačijem području. Genetski su obje vrste iznimno bliske, toliko bliske da su neki znanstvenici u prošlosti dovodili u pitanje je li uopće riječ o dvije zasebne vrste. Postoje čak i hibridi. Suvremene genetske analize potvrdile su da je riječ o dvije različite vrste, ali granica među njima tanja je nego što biste očekivali. A to cijeloj priči dodaje još jedan sloj zagonetke. Kako je moguće da se dvije toliko blisko srodne vrste razmnožavaju na istom mjestu, a ipak zadržavaju svoj genetski identitet? Kako se prepoznaju u mraku? Kako se ženka jedne vrste ne pari s mužjakom druge? Ili se možda pare, a mi to jednostavno ne znamo? A što znamo o tome koliko duboko jegulje zapravo silaze tijekom svog putovanja? Zahvaljujući satelitskim predajnicima, koji su barem djelomično uspjeli, imamo određenu predodžbu. Jegulje pokazuju fascinantan obrazac vertikalne migracije. Tijekom dana spuštaju se na velike dubine, ponekad preko 1000 metara, gdje je mrak hladno i relativno sigurno od predatora. Noću se penju bliže površini, na 300 do 500 metara, gdje je voda toplija i gdje možda nalaze bolje uvjete za navigaciju. Taj dnevni ciklus ponavljaju dan za danom, mjesecima. Zamislite to. Svaki dan spust od nekoliko stotina metara, a zatim uspon od nekoliko stotina metara. Pritom neprestano plivanje naprijed, bez hrane, bez odmora, s tijelom koje se polako raspada. To je jedna od najekstremnijih migracija u cijelom životinskom svijetu. A ipak, tu je još jedna stvar o kojoj dosad nisam govorio, a koja cijelu priču vodi u još mračnije vode. Populacija europske jegulje dramatično opada i ta je riječ dramatično vrlo blaga. Od 80 godina 20. stoljeća broj staklenih jegulja koje stižu na europske obale opao je za više od 95%. Pročitajte taj broj još jednom. 95 fetare. Od nekada jedne od najbrojnijih europskih riba vrsta je postala kritično ugrožena. Crveni popis ugroženih vrsta koji vodi Međunarodna unija za zaštitu prirode svrstava europsku jegulju u kritično ugrožene vrste, što je najviši stupanj ugroženosti prije potpunog izumiranja. Zašto? Razloga ima mnogo i djeluju istovremeno. Prvi je gubitak prirodnog staništa. Europske su rijeke stoljećima pregrađivane, regulirane, onečišćavane. Brane, ustave, pragovi i druge vodne građevine sprečavaju jegulje u migraciji. Jegulja koja pokušava doći iz mora u gornji tok rijeke nailazi na prepreku za preprekom, a jegulja koja se u jesen pokušava spustiti prema moru može završiti u turbini hidroelektrane koja je ubija. Procjenjuje se da hidroelektrane na pojedinim europskim rijekama ubijaju i do 30% migrirajućih jegulja. Drugi je čimbenik prekomjerni ribolov. I tu dolazimo do jednog od najkontroverznijih aspekata cijele priče. Staklene jegulje, dakle one prozirne male jegulje koje stižu na europske obale, u pojedinim se dijelovima svijeta smatraju izrazitim delicijom. Osobito u Japanu i Kini, gdje su jegulje ključan dio kulinarske tradicije, potražnja je za njima golema, a budući da se i japanska jegulja suočava sa sličnim padom populacije, potražnja se preusmjerila na europske staklene jegulje. Kilogram staklenih jegulja na crnom tržištu može koštati 1000 eura. Da, 1000. Za kilogram ribica manjih od vašeg malog prsta. To ih čini jednim od najunosnijih nezakonitih trgovina životinjama u Europi. Europol procjenjuje da je nezakonita trgovina staklenim jeguljama jedan od najvećih zločina protiv divlje prirode na kontinentu. Svake se godine krijumčare 100 milijuna jedinki. Treći su čimbenik paraziti. Konkretno invazivna parazitska nematoda Anguillicola crassus, podrijetlom iz Azije, koja je u Europu stigla s uvezenim japanskim jeguljama etih godina 20. stoljeća. Taj parazit napada plovni mjehur jegulje i uzrokuje njegovo oštećenje. Plovni je mjehur ključan organ za regulaciju uzgona, a jegulja s oštećenim mjehurom vjerojatno nije sposobna podnijeti dubokomorsku migraciju. Ne može se spustiti na dubine koje su joj potrebne za sigurno putovanje preko oceana. Ne može ispravno regulirati svoj položaj u vodenom stupcu. To je kao kad biste maratonca pustili u utrku s oštećenim plućima. Teoretski može trčati, ali vjerojatno neće stići do cilja. A tu je i klimatska kriza. Mijenja se temperatura oceana. Mijenjaju se obrasci morskih struja. Zaljevska struja, koja prenosi ličinke jegulja iz Sargaškog mora do Europe, podliježe promjenama čije posljedice za migraciju jegulja nisu u potpunosti razjašnjene. Ako se promijeni ruta ili intenzitet struje,
to bi moglo značiti da će ličinke putovati dulje, stizati iscrpljene ili uopće ne stizati. A ako se promijene uvjeti u samom Sargaškom moru, primjerice temperatura, salinitet ili dostupnost hrane za ličinke, to bi moglo ugroziti samo razmnožavanje. A budući da ne znamo kako točno razmnožavanje teče, ne možemo predvidjeti kako će te promjene na njega utjecati. Štitimo nešto što ne razumijemo. A to je prokleto teško. I znate li što je na svemu tome najapsurdnije? Unatoč svim tim prijetnjama, unatoč padu populacije od preko 95%, unatoč parazitima, branama, krivolovcima i klimatskim promjenama, jegulje i dalje odlaze. Svake jeseni srebrne jegulje kreću na svoj put. Plivaju kroz rijeke, kroz more, preko cijelog Atlantika. Upućuju se prema Sargaškom moru i tamo u toj dubokoj, tihoj, mračnoj vodi čine ono što su činile milijunima godina. Razmnožavaju se i umiru. A nove ličinke kreću na suprotan put noseći ih struja natrag prema Europi. To je ciklus star desetke milijuna godina. Jegulje su postojale davno prije ljudi. Postojale su prije nego što je većina današnjih kontinenata poprimila svoj sadašnji oblik. A ipak sada, zbog nas, klize prema rubu izumiranja. Moram vas nešto pitati. Ne čini li vam se to čudnim? Ne čini li vam se čudnim da živimo na planetu na kojem znamo poslati robota na Mars, na kojem znamo urediti pojedinačne gene u ljudskoj DNK, na kojem imamo umjetnu inteligenciju koja piše pjesme i skladbe glazbu, ali ne znamo utvrditi kako se razmnožava riba koja živi u moru samo koji kilometar od vašeg doma? Mene osobno taj paradoks fascinira i ne mislim da je to dokaz našeg neuspjeha. Mislim da je to podsjetnik. Podsjetnik da je priroda beskonačno složenija nego što je uopće možemo zamisliti. Da svijet nije gotova karta koju je dovoljno razmotati i pročitati. To je labirint u kojem svaki odgovor otvara 10 novih pitanja, a neki hodnici tog labirinta ostaju u mraku koliko god se trudili. Pogledajmo, međutim, najnovije znanstvene napore. Posljednjih se godina pojavilo nekoliko novih pristupa koji nude barem tračak nade. Jedan je od njih okolišna DNK, takozvana eDNA. Svaki živi organizam neprestano u svoju okolinu otpušta sitne fragmente DNK, bilo kroz kožu, sluz, izmet ili druge tjelesne tekućine. Ti se fragmenti mogu prikupiti i analizirati. Znanstvenici su počeli uzimati uzorke vode u Sargaškom moru i tražiti u njima tragove DNK jegulje. I doista su ih pronašli. Dokazali su prisutnost genetskog materijala europske jegulje u područjima za koje je Schmidt pretpostavljao da su mjesto razmnožavanja. To je još jedan neizravan dokaz, ali i dalje samo neizravan. DNK govori da su jegulje bile ondje, ali ne govori što su točno radile. Drugi je pristup korištenje pop-up satelitskih predajnika koji se nakon određenog vremena automatski odvoje, isplivaju na površinu i putem satelita pošalju prikupljene podatke. Ti predajnici omogućuju bilježenje dubine, temperature i svjetlosnih uvjeta, čak i ako se odvoje prije nego što jegulja stigne do cilja. Zahvaljujući njima znamo za vertikalnu migraciju, za dubine na koje se jegulje spuštaju i za brzinu kojom se kreću. No nijedan predajnik dosad nije preživio cijelo putovanje. Svaki se odvojio, otkazao ili izgubio negdje usred Atlantika. To je neprestana borba između ljudske tehnologije i uvjeta dubokog oceana. A onda tu su i pokušaji izravnog promatranja u samom Sargaškom moru. Godin 2014 danski je znanstvenik Kim Arestrup vodio ekspediciju izravno u Sargaško more s ciljem da uhvati jegulje upravo na mjestu njihova razmnožavanja. Koristio je podvodne kamere, akustične prijamnike i druge tehnologije, no Sargaško more je golemo. Pokriva površinu veću od 3 milijuna četvornih kilometara. Tražiti u njemu jegulje poput je traženja igle u plastu sjena, gdje taj plast ima površinu cijele srednje Europe, a igla se nalazi negdje u njegovoj dubini. Ekspedicija nije donijela prijelomne rezultate, ali je donijela dragocjene podatke o uvjetima u tom području i otvorila put budućim pokušajima. Postoji i zanimljiv eksperiment u kojem su znanstvenici pokušali simulirati uvjete dubokog oceana u laboratorijskom okruženju i prati hoće li se jegulje u takvim uvjetima ponašati drugačije. Izradili su tlačne komore koje su oponašale uvjete na dubini nekoliko stotina metara. Prilagodili su osvjetljenje, temperaturu i salinitet vode. Rezultati su ukazivali na to da visok tlak i mrak doista utječu na hormonalno stanje jegulja i ubrzavaju sazrijevanje spolnih organa. To bi moglo objasniti zašto se jegulje u običajnim laboratorijskim uvjetima ne razmnožavaju. Njihovim tijelima očito trebaju signali iz dubokog oceana, tlak, mrak, hladnoća, kako bi se pokrenuo posljednji korak reproduktivnog procesa. Bez tih signala spolni organi ostaju nedozreli. Kao da je priroda u jegulju ugradila sigurnosnu bravu
koja se otvara samo na jednom jedinom mjestu na planetu. Znate, ponekad se zapitam nije li Jegulja pomalo metafora za granice ljudske spoznaje. Živimo u iluziji da znamo sve ili da je to samo pitanje vremena i novca. Uložimo više sredstava u istraživanje, izgradimo bolje instrumente, pošaljemo više ekspedicija i na kraju ćemo saznati. Ali što ako ne saznamo? Što ako postoje stvari koje su po samoj svojoj prirodi neopažljive? Ne zato što nemamo dovoljno dobru tehnologiju, nego zato što je sam čin promatranja u sukobu s onim što pokušavamo promatrati. Jegulje se razmnožavaju u potpunom mraku, na golemoj dubini, na golemoj udaljenosti od obale. Svaki pokušaj da ih se ondje prati zahtijeva svjetlo, zvuk, kretanje, sve ono što bi ih moglo uznemiriti. Možda je to zagonetka koja nije predviđena za rješavanje, a možda će jednom doći do proboja koji si danas ne možemo ni zamisliti. No dok se to ne dogodi, Jegulja ostaje ono što je bila tisućama godina, zagonetka. I na kraju još jedan detalj koji me osobno duboko dirnuo. Znate li što se dogodi Jegulji koja iz nekog razloga ne može otići u more, kad naiđe na nesavladivu branu, na previše onečišćenu rijeku, na slijepu ulicu? Čeka. Jednostavno čeka. Može živjeti godinama, čak i desetljećima, i dalje u žutoj fazi. I dalje u žut fazi, i dalje spremna na signal koji nikad ne dolazi. Zabilježeni su slučajevi Jegulja koje su desetljećima živjele u zatvorenim vodenim spremnicima, bunarima, vrtnim jezercima. Nikad se nisu preobrazile, nikad nisu krenule na put, nikad se nisu razmnožile, jednostavno su živjele. Čekale su poziv koji nisu čule i naposljetku umrle ondje gdje su bile. Bez potomaka, bez ispunjenog biološkog zadatka. To je tužno, a ipak je i lijepo, jer pokazuje koliko je taj put duboko utisnut u samu bit Jegulje. To je nešto više od instinkta. To je identitet. Jegulja koja ne može otići prestaje biti Jegulja u najsurovijem smislu te riječi. Njezino tijelo živi, ali njezina priča ostaje nedovršena. Riječna Jegulja životinja je puna paradoksa. Obična je i istodobno zagonetna. Blizu je, a ipak nedostižna. Poznajemo je tisućama godina, a o njoj znamo tako malo. To je riba koja se rađa u najmračnijem kutu Atlantika. Putuje preko cijelog oceana poput prozirne sablasti. Odraste u hrvatskoj rijeci, pretvori se u biološku raketu i vrati se na mjesto svog rođenja kako bi tamo umrla. I cijeli taj ciklus, od početka do kraja, odvija se na način koji nam priroda odbija pokazati. To je podsjetnik da je svijet pun stvari koje ne razumijemo i da je poniznost, a ne frustracija pravi odgovor na zagonetku. Ovo je bio divlji svijet. Ja sam Jakov Petrović i hvala vam što ste izdržali do kraja. Ako vas je ova priča zaintrigirala, podijelite je s nekim tko voli prirodu i zagonetke. Dajte palac gore, napišite u komentarima što vas je u priči o Jegulji najviše iznenadilo i ne zaboravite se pretplatiti kako vam ne bi promaknula sljedeća epizoda. Vidimo se sljedeći put, a do tad ostanite znatiželjni.